Utakmica između Osijeka i Mladog Rudara završila je neodlučeno 18-18, što je potvrda kako je susret bio čvrst s jakim obranama i slabim realizacijama u napadu ove dvije momčadi. Osječani u plavoj opremi bili su favorit protiv zelenih Labinjana, no gosti su odlučno i hrabro stigli na Zrinjevac, pokazavši kako će se za svaku loptu boriti u želji da izbjegnu začelje ljestvice i zonu ispadanja. Utakmica je bila izjednačena cijelo vrijeme, s tek golom dva razlike za Osijek. Poluvrijeme je bilo neodlučeno 10-10, a slično je bilo i u nastavku, no zanimljivo je kako je u posljednjih 15 minuta utakmice, dakle u polovici drugog dijela igre, pala samo 4 pogotka. Vratari su bili junaci susreta, osječki Juzbašić je skupio 13 obrana, a od strelaca najbolji su bili Androš s 5 i Skaramuca s 4 zgoditka. Definitivno naš neuspjeh, ovo je po meni ekipa koja je 10 bodova manje od nas na tablici ima. Istina je da su njima izuzetno dragocjeni bodovi jer se grčevito bore za opstanak u ovoj prvoj B ligi. Ali taj njihov imperativ i ta njihova motivacija ne smije ni slučajno nama biti opravdanje za izuzetno lošu igru na njihovu tu agresivniju, malo dublju obranu. Svakako da smo razočarani, računali smo na 2 boda, nažalost. Gosti su odnijeli jedan bod, nismo zadovoljni s našom igrom, s našim pristupom i mislim da sljedeći put da moramo to popraviti, sljedeću domaću utakmicu puno bolje odigrati, posložiti stvari, ne smije više bodovi sa Zrinjevca nikuda. Jel? Osječani su prosuli važne bodove u utakmicama s protivnicima iz donjeg dijela ljestvice, te iako su sada 6. na tablici s 5 bodova za ostatka za vodećim, ne gube nadu za priključak prema vrhu, iako pozicija više nije izgledna kao prije nekoliko kola. Sad malo manje izgledna zbog toga što recimo ovakve bodove kao što su ovi ne smijemo propuštati, onda smo izgubili u Zadru utakmicu kod protivnika koji je isto na začelju tablice i onda kad se takve utakmice gube moramo biti realni pa reći da očito mi trenutno nismo u, ajmo reći, toliko pripremljeni ili toliko kvalitetni, ne znam, možemo se izraziti kako hoćemo da napadnemo sami vrh. Pošto je liga nenormalno izjednačena, svi klubovi mogu svakog pobijediti i svašta će biti, ja mislim da će se zadnje kolo tek znati ko će u Premier ligu, ko će ostati u prvoj ligi. Igrači vjeruju i to je najbitnije, a liga je posve izjednačena i svatko svakoga može dobiti, pa je samim tim i zanimljivo prvenstvo. 7 kola je još do kraja i moguće je svašta očekivati. U sljedećem 20. kolu Osijek gostuje kod Hrvatskog dragovoljca.